Dobro jutro. Danas radimo krumpir Havaj. Za to nam je potrebno krumpir, kuhana šunka, kandirane trešnje, topljeni sir u listićima, mlijeko, slatko vrhnje i kolutići ananasa. Za početak, vrhnje i mlijeko smo pomiješali, krumpir smo ogulili i narezili na tanke ploške, a kuhanu šunku narezali smo na trakice. Sada u vatrostalnu posudu po dnu ulijemo malo mješavine mlijeka i vrhnja. Po tome složimo tanko narezani krumpir. Po krumpiru složimo narezanu šunku. Ravnomjerno rasporedimo. Prelijemo sa još malo vrhnja i mlijeka. Sve zajedno prekrijemo s ploškama krumpira. Ponovo sve zajedno prelijemo mješavinom vrhnja i mlijeka. Sve zajedno malo utisnemo da izađe zrak. Sve zajedno pokrijemo aluminijskom folijom. I stavimo peći u pećnicu zagrijenu na 180 stupnjeva. Nakon 45 minuta maknemo aluminijsku foliju i pećemo dalje. I nakon još 10 minuta krumpir smo izvadili iz pećnice. Po njegovoj površini rasporedimo kolutove ananasa. Preko svakog koluta stavimo jedan topivi sir. Po sredini svakog sira stavimo jednu kandiranu trešnju. Sve zajedno odozgo još jednom zapečemo u pećnici. I nakon još minutu dvije, jelo je gotovo, izvadili smo ga iz pećnice i možemo ga poslužiti. Uz ovo jelo preporučam bijelo vino Traminac i to je to. Dobar tek!